Draga djeco, dobar dan. Pred vama se nalazi još jedna video lekcija. Ponovno smo se prebacili u ovo virtualno okruženje. Kao što možete vidjeti, današnji naslov je nepostojani a i otacija. Za rad su vam potrebni udžbenik, vaša bilježnica i olovka zbog toga što ćete prateći prezentaciju najvažnije je zapisivati. Ja ću vam istaknuti kad je potrebno nešto zapisati. Dakle, radi se kao da pratite nastavu u školi. Ono što je važno, to jest ono što je, ajmo reći, prednost ove video lekcije, jest da u bilo kojem trenutku možete lekciju zaustaviti, možete ju vraćati unatrag, možete ju pomicati kako vam odgovara, kako biste što bolje usvojili sadržaje. Dakle, kada vam bude rečeno da nešto zapišete, zaustavite video lekciju, prepišite ili riješite zadatak, te potom video lekciju nastavite. Ono što je jako važno je shvatiti da jedino radom, vrijednim trudom i uvježbavanjem možemo usvojiti nekakva znanja, a ono što je još važnije možemo ih i primjenjivati kako u školi, tako i u svakodnevnom životu. Što ćemo mi to danas raditi? Danas ćemo za početak ponoviti što sve čini strukturu jezika, potom ćemo uočiti dvije nove glasovne promjene, to su nepostojani a i otacija. Sve ćemo naravno raditi na primjerima riječi. Nakon toga ćemo prepoznati riječi u kojima su provedene glasovne promjene, provodit ćemo ih samostalno, objašnjavat ćemo glasovne promjene i na samome kraju razlikovat ćemo sibilarizaciju, palatalizaciju, nepostojani a i otaciju. Za početak, kao što sam najavila, struktura jezika, rekli smo da se jezik sastoji od nekih sastavnica i da je naš sam susret sa jezikom i njegovo učenje teklo nekim svojim slijedom od samoga rođenja pa do današnjega dana i da smo se usavršavali u jezičnim djelatnostima, a to su slušanje, govorenje, čitanje i pisanje. Pa prisjetimo se što sve čini strukturu jezika. Za početak to je glas. Rekli smo da je glas najmanja izgovorna jedinica. Ponavljali smo hrvatsku abecedu te smo se prisjetili da je pisani znak za glas slovo. Glasove smo povezivali u slogove, slogove u riječi, riječi u skupove riječi u rečenice, a rečenice potom u tekstove. Ono čime se mi bavimo su glasovi, bavimo se glasovnim promjenama, promjenama koje nastaju u kontaktu glasova, a rekli smo da sve glasovne promjene proučavamo u riječima, a riječ je skup glasova koji ima neko značenje. Riječi smo podijelili u dvije velike skupine, to su promjenjive i nepromjenjive riječi, a za promjenjive riječi rekli smo da su to riječi koje mijenjaju svoj oblik, ali ne i značenje i sastoje se od dva dijela. Onaj glavni dio, osnovni dio jest osnova, stalni dio, dio koji se ne mijenja i u kojem prepoznajemo značenje riječi, a dio promjenjivih riječi koji se mijenja jest nastavak. To ćemo sad uočiti na dva primjera. Dakle, prvi primjer je imenica brodovi. Promotrimo li sklonidbu imenice brodovi. Možemo uočiti gdje se nalazi osnova, a gdje se nalaze nastavci. Isto je i promotrimo li glagol govoriti, možemo točno uočiti gdje se nalazi osnova, gdje se nalazi nastavak. Iz osnove mi prepoznajemo značenje riječi, a nastavci nas upućuju na to da riječ mijenja svoj oblik, ali ne i značenje. Dakle, bavimo se glasovima koje promatramo u riječima, promatramo ih dakle u kontekstu riječi. U naslovu je stajalo da se bavimo nepostojanim a i otacijom. Za početak ćemo promotriti značenje riječi nepostojan u školskom rječniku hrvatskog jezika. On se nalazi u gornjem desnom uglu. Dakle, vidimo da pridjev nepostojan ima 3 značenja i vaš je sad zadatak promotriti sva 3 značenja i pokušati objasniti koje bi značenje od predložena 3 odgovaralo glasu a u nazivu glasovne promjene nepostojani a. Ono što ćete sada učiniti jest pročitati sva 3 značenja i pokušati samostalno odgovoriti na pitanje, zaustaviti prezentaciju pa ju potom ponovno pokrenuti. Proučavanjem značenja nepostojan možemo vidjeti da bi nepostojano ma najbolje odgovaralo da je to onaj koji odražava nekakvu promjenjivost ili nestabilnost, a suprotno od nepostojan bio bi postojan. U donjem desnom uglu na hrvatskom jezičnom portalu postoji objašnjenje riječi jota
U hrvatskoj latinici glas J nazivamo jota, a opći mu je latinski naziv izveden prema grčkome jota. I mislim da iz samog naziva glasa J u hrvatskoj latinici možemo uočiti što, odnosno tko to uzrokuje jotaciju. Dakle, rječnici su nam pomogli da proučimo značenje riječi koje su ključne za glasovne promjene kojima ćemo se danas baviti. Pred vama će se sada naći neke rečenice. Vi ćete svaku rečenicu zapisati kao i pojašnjenje, odnosno riječ izdvojenu iz rečeničnog konteksta s desne strane. Dakle, s lijeve strane će se naći rečenice, s desne strane će se naći riječi. Znači, kad se pojavi rečenica, vi ćete pratiti moj glas, pratit ćete što govorim, te ćete zapisivati, zaustavljati i ponovno pokretati prezentaciju. Prva rečenica glasi: on je jako dobar momak. Molim vas da rečenicu prepišete i istaknete riječ momak. Ispod nje zapišite rečenicu: na igralištu sam vidio starije momke. I treća rečenica nam je ovdje: nema starijih momaka. Dakle, sve tri rečenice prepišite u bilježnicu, a istaknite riječi momak, momke i momaka, te ćete potom pored pisati pojašnjenja. U prvoj rečenici: on je jako dobar momak. Istaknuta je riječ momak, mi prepoznajemo da se radi o imenici u nominativu jednine. Osnova je momak, a u nominativu nastavka nema i kao što možete vidjeti istaknut je glas A. Na igralištu sam vidio starije momke, vidio sam koga ili što, akuzativ množine imenice momak glasi momke, osnova je momk, a nastavak je E. I u trećoj rečenici istaknuta imenica momaka, ovdje nema koga ili čega, genitiv množine momaka, osnova je momak, nastavak je A i ponovno je istaknut glas A. Molim vas da pored svake rečenice ispišete istaknute imenice s odgovarajućim gramatičkim obilježjima. Kada smo to učinili, promotrimo malo ove tri imenice. U nominativu jednine i genitivu množine u osnovi se nalazi glas A, dok se u akuzativu množine on ne nalazi. Dakle, s lijeve strane nalazi se osnova, s desne strane nalazi se promjenjivi dio ili nastavak. Molim vas da također istaknete što je osnova, a što nastavak. Upravo su nam ove tri imenice, odnosno tri oblika iste imenice, dokaz da postoji taj jedan glas koji se ponekad pojavljuje, a ponekad ne. I prisjetimo se pridjeva nepostojan, dakle onaj koji nije stalan, koji nije uvijek postojan, i prisjetimo se naziva nastavne jedinice današnje, a to je nepostojani A. Dolazimo do prve glasovne promjene, a to je upravo nepostojani A. Nepostojani A je glasovna promjena u kojoj se glas A u nekim oblicima riječi pojavljuje, a u drugim oblicima iste riječi on se gubi. Dakle, možemo reći da glas A nije postojan, odnosno nije stalan. Molim vas da također definiciju glasovne promjene zapišete ispod ovih primjera, te kad to učinite nastavite prezentaciju. Sada ćemo, kako bismo uvježbali glasovnu promjenu koju smo upravo spomenuli, promotriti istaknute riječi u rečenicama. Ove rečenice ne morate prepisivati u svoje bilježnice, ali vas molim da pozorno pratite kako bismo uvježbali naučeno, promotrili primjere riječi i uočili gdje se to provodi glasovna promjena. Naravno, tko želi slobodno može zapisati rečenice u svoju bilježnicu. Prva rečenica glasi: Martin je pomorac. Takvoga pomorca nema nigdje u svijetu. Možemo vidjeti da su dvije istaknute riječi pomorac i pomorca, po vrsti riječi to su imenice, no dogodila se neka promjena, promotrimo li glasove, odnosno slova. U prvoj rečenici imenica pomorac je u nominativu jednine, u drugoj rečenici u genitivu jednine i iz ova dva primjera možemo vidjeti ponovno pojavu, odnosno gubitak glasa A koji se u nominativu jednine nalazi, a u genitivu jednine ga nema.
Druga rečenica glasi: kupila sam novi lonac, u loncu kuham riblju juhu. Istaknuta imenica lonac i loncu. Nominativ jednine glasi lonac, lokativ jednine glasi loncu, dakle ponovno se a u jednom obliku imenica, a to je nominativ, pojavljuje, dok ga u lokativu nema. Za ribolov je potreban dobar mamac, s dobrim mamcima upecat ću šarano. Imamo imenicu mamac s lijeve strane u lijevoj rečenici u jednini, a u desnoj rečenici ta je ista imenica u množini. Što možemo uočiti? U nominativu jednine a postoji, dok u instrumentalu množine a ne postoji. Svi bomboni su u kutiji, sav svijet je moj. Istaknute su riječi svi i sav i ovoga puta više se ne radi o imenicama nego o zamjenicama. U prvom obliku zamjenice svi, a nema, dok se on pojavljuje u obliku sav. I treća rečenica glasi: moj skok je kratak. Kratki skok nije bio dovoljan. Ovdje se ne radi niti o imenici, niti o zamjenici, već o pridjevu. Pa u prvom obliku pridjeva kratak a postoji, dok u obliku kratki ne postoji. Promotrimo li ove primjere, možemo vidjeti da se uvijek radi o glasu a koji postoji, pa u jednom obliku ne postoji. Dakle, koju glasovnu promjenu u njima možemo uočiti? Možemo uočiti nepostojani a. Promotrimo li vrste riječi u kojima se nepostojani a pojavljuje ili gubi, možemo odgovoriti na pitanje u kojim se vrstama riječi najčešće pojavljuje nepostojani a. Prvo pokušajte odgovoriti usmeno, a potom ćemo isto i zapisati. Dakle, nepostojani a najčešće se pojavljaju u nekim imenicama, zamjenicama i pridjevima, pa vas molim da tu rečenicu zapišete. Kao što je to uvijek specifično za hrvatski jezik, postoje male jezične tajne, jer osim nepostojanog a postoji još jedan glas koji je nepostojani, pa je vaš sljedeći zadatak promotriti male jezične tajne u udžbeniku na 35. stranici i proučiti koju glasovnu promjenu one skrivaju. Naziv glasovne promjene zapišite u svoje bilježnice, a otkrićete koji je to još glas nepostojan kao nepostojani a. Nešto rijeđe, ali ipak jest. Kad to učinite, nastavite dalje s prezentacijom jer nas čeka nova glasovna promjena. Pred vama će se sada naći niz primjera. Sve te primjere treba zapisati u bilježnice kao i njegova pojašnjenja. Dakle, pišete u 3 stupca. Prvu rečenicu pišete u lijevi, ostavljate razmaka, te potom pišete u desni stupac pojašnjenje i istaknute riječi kako bismo uočili o kojoj se glasovnoj promjeni radi. Neću posebno naglašavati da svaku rečenicu treba zapisati, dakle sve što se pojavi u nekoliko sljedećih minuta treba biti zapisano u bilježnice. Naravno, u bilo kojem trenutku zaustavite prezentaciju, vratite je unatrag, preslušajte ponovo. Cilj je shvatiti, dakle razumjeti gradivo kojim se danas bavimo, a ne samo mehanički sve to prepisati u bilježnicu i smatrati posao obavljenim. Prva rečenica glasi: mičem se pomalo, istaknuta je riječ mičem. O kojoj se vrsti riječi radi? Radi se o glagolu, dakle ako se radi o glagolu, glagol stavljamo u osnovni oblik, to je micati. Maknemo li infinitivni nastavak, ostaje nam osnova mic, a dodamo li nastavak za tvorbu prezenta koji može biti am, im, em ili jem, dobit ćemo ovaj polazni oblik, to je mičem, i uočavamo da je glas s stopio se s glasom j u glas č. Druga rečenica glasi: skačem visoko. Također je istaknut glagol skače. Infinitiv glasi skakati. Skak plus jem, dobili smo skačem. Dakle, k plus j dalo je č. Cvijeće je mirisalo. Više se ne radi o glagolu nego o imenici. Cvijet plus nastavak je za tvorbu zbirnih imenica dao je oblik cvijeće. P i j stopilo se u č. Četvrta rečenica glasi: Petar je mlađi od Marka. Mlađi je pridjev i to u komparativu. Prisjetimo se, postoje pozitiv, komparativ i superlativ.
Mlad plus j nastavak za tvorbu komparativa daje riječ mlađi, dakle d plus j dalo je đ. Ovaj je put dalji. Također se radi o komparativu, dalek plus j dal je osnova, l plus j dalo je lj. Moj je sendvič tanji, opet imamo slučaj s komparativom, tanak plus j, n plus j dalo je nj. On je tiši od mene, tih plus j dalo je ši, š, dakle h plus j dalo je š. Ovdje vas molim da ispravite pogrešku, dakle navedeno je da je s plus j dalo š, ali zapravo je h i j stopilo se u š, tako da vas molim da ovdje pazite na ovu pogrešku. Sljedeća rečenica je tamo je blaži uspon, blag plus j dalo je ž, g plus j stopilo se u ž. I posljednja rečenica glasi vožah bicikl brzo. Vožah je glagolski oblik s kojim smo se malo mučili. Infinitiv glasi voziti, to je nesvršeni glagol, pa je to imperfekt. Voz plus jah, nastavak za tvorbu imperfekta, dakle jah i jah dalo je vožah, z plus j dalo je ž. Ono što se sada nalazi pred vama, s lijeve strane nalaze se rečenice u kojima su istaknute riječi u kojima je došlo do glasovne promjene. U desnom stupcu, trećem stupcu, s desna strane nalazi se istaknuta riječ, razvojena, odnosno razložena na osnovu i nastavak, a u sredini se nalazi posljednji glas osnove stopljen s prvim glasom nastavka u novi glas. Proučimo li malo bolje o kojem se tu glasu radi i prisjetimo li se samoga početka ove video lekcije i objašnjenja riječi jota, već možemo zaključiti o kojoj se glasovnoj promjeni radi. Molim vas da sve što se trenutno nalazi pred vama zapišete u svoje bilježnice. U udžbeniku na 36. stranici, iako nam je već zapravo sve jasno, sada ćete samostalno proučiti, istražiti i zaključiti o kojoj se glasovnoj promjeni radi u prethodno navedenim primjerima. Dakle, molim vas da na 36. stranici u svojim udžbenicima proučite primjere i zaključite o kojoj se glasovnoj promjeni radi. Kada to učinite, ponovno pokrenite prezentaciju. I kao što smo svi slutili, radi se o jotaciji, to je glasovna promjena u kojoj se dva glasa, od kojih je jedan uvijek j, stapaju u novi glas. Molim vas da definiciju jotacije zapišete u svoju bilježnicu. Što smo mi sada činili? Krenuli smo od primjera, od riječi u rečenici. Riječi smo izvadili iz rečeničnog konteksta, razložili ih na osnovu i nastavak i uočili da je upravo glas j, odnosno u hrvatskoj latinici jota ili jot, glas koji je glavni uzrok glasovne promjene, a to je jotacija. Nenepčanici postaju nepčanici, odnosno palatali, jer smo rekli da je palatum nepce i kad izgovaramo nepčanike uvijek jezikom dodirujemo nepca. I kad smo naučili što je jotacija, vrijeme je za malu vježbu. Pred vama se s lijeve strane nalaze riječi razložene na osnovu i nastavak, a s desne strane se nalaze kombinacije glasova. Ono što je vaš zadatak je dopuniti riječima u kojima je provedena jotacija i povezati riječ s odgovarajućom kombinacijom glasova. Znači, sve što se nalazi pred vama, osim zadatka, prepisat ćete u bilježnicu, te ćete, upravo ovako kako izgleda, te ćete zapravo osnovu stopiti s nastavkom u novu riječ i tu riječ povezati s kombinacijom glasova koja se dogodila. Učinite to samostalno, ovime vježbate razumijevanje dosadašnjega gradiva, a kad to učinite, pokrenite ponovno prezentaciju kako biste provjerili svoje znanje. Prva riječ nam je glađu, dolazi do kombinacije glasova d i j. Uđa. Druga riječ je ljuti, t i j stopilo se u č. Jak plus j dalo je jači, k plus j stopilo se u č. Sol plus ju, solju, l plus j dalo je lj. Drag plus j, draži, g i j stopilo se u ž.
klicati plus ju, dakle klic plus ju, kliču, s i j dalo je č. Brz plus je, brže, z i j stopilo se u ž. Ran plus jen, ranjen, n i j stopilo se u nj. Suh plus ji, h i j stopilo se u š, pa smo dobili suši, i pis plus jem, pišem, s plus j stopilo se u š. Ono što ste sada učinili, provježbali ste glasovnu promjenu koja se naziva jotacija, a prije nje smo govorili o nepostojanom a. Jednako kao što postoje male jezične tajne za nepostojani a i nepostojani e koji ste otkrili u malim jezičnim tajnama, tako i na svojoj 37. stranici u udžbeniku otkrite koju glasovnu promjenu skrivaju male jezične tajne, a naziv glasovne promjene zapišite u bilježnicu. Kad to učinite, nastavite s prezentacijom. I otkrićem umetnutog l ili epentetskog l. Došli smo do kraja današnje video lekcije gdje ćemo kratko ponoviti koje smo to glasovne promjene upoznali. Upoznali smo palatalizaciju, sibilarizaciju, jotaciju, nepostojano a u malim jezičnim tajnama smo otkrili da postoji nepostojani e, te da ne postoji i umetnuto ili epentetsko l. Sad si uzmite koji trenutak pa proučite primjere glasovnih promjena kojima smo se do sad bavili. Dakle, palatalizacija, glasovi k, g i h ispred e postaju č, ž i š, palatali. U sibilarizaciji glasovi k, g i h ispred i postaju c, z i s, to su sibilanti. Jotacija, zbog glasa j, nenepčanici postaju nepčanici, a nepostojani a ili nepostojano a je otvornik koji se u nekim riječima pojavljuje, a u nekima ne pojavljuje. I kako bismo što bolje uvježbali ovo gradivo, u vašim virtualnim učionicama, odnosno u virtualnoj učionici, nalaze se jezične igre i kviz kojim ćemo još dodatno uvježbati ovo današnje gradivo. Ja vam želim puno uspjeha u radu, bitno je uživati u radu i kao što sam rekla na samome početku, trud radi volja i nema toga što ne možete ostvariti niti rezultata koji nećete uspjeti postići. Vidimo se uskoro i puno vas pozdravlja vaša učiteljica Jelena.